Lijepo za svima. Danas ćemo naučiti da li su teoremi o proporcionalnosti. Ako imamo dva pravca, P i P, crtano koji se sjeku u vrhove, i sad mi taj put presjećamo sa dva paralelna pravca, recimo pravac A i pravac B koji su paralelni. Točke u kojima se pravci sjeku, ova nek se nazove A, ova ovdje je A crtano, ova ovdje B, jer je ovo pravac B, i ova točka je B crtano. Tada vrijede proporcije ili razmjere. I to koji? BA naprema AB. Dakle, ova duljina, ove dužine, naprema ovoj, je jednaka BA crtano. Ova naprema ovoj. Ili BA naprema BB. Ako krenemo i uzmemo sa ovog pravca te dužine koje kreću baš uz B. Dakle, BA naprema BB je jednako BA crtano naprema BB crtano. Postoje i drugi omjeri, pa ćemo ih sad napraviti. Kao primjerica ovaj, VA naprema VA crtano, dakle, duljina ove dužine naprema ovoj je AB naprema A crtano B crtano. Ili VB naprema VB crtano je VA naprema VA crtano. Ili možemo to i nadopuniti, jednako je AB naprema A crtano B crtano. Kao što vidimo, koristili smo za sad uvijek one dužine koje se nalaze na pravcima P i P crtano. Tu zaista možemo različite kombinacije razmjera postaviti. Što ako počnemo sad koristiti ove dužine? Pogledajmo ovo. VA naprema AA crtano jednako je čem VB naprema BB crtano. Pazite. Kad god koristimo, kad u razmjerima one dužine koje su nasuprot ovog vrha B, odnosno one koje su paralelne, tada uvijek moramo ove preostale trebaju krenuti kod ovog vrha B. Reću vam zapravo gdje vi često pogriješite. Kad kažete ovako, VA naprema AA crtano je AB naprema BB crtano. Tu u principu pogriješite. Znači kažete često da je ova naprema ovo je jednak isti kao omjer ove naprema ovo. To je krivo. Da, možemo sad još nešto. Recimo ovako imamo. BA na ili BA naprema BB je jednaka čem? Dakle, AA crtano naprema BB crtano. Evo, to je nekoliko primjera koji će nam koristiti sada za sljedeći zadatak, a to je 10.